Ko se bude krio, dara ne bi krio. Ko se bude
odeknio, dara ne vidio. Hej, jeste li spremni? Dolazi Sveti Nikola. Svi ga pozdravimo velikim pljeskom. Dobar dan, draga djeco, ja sam Sveti Nikola, ovo su moji pratitelji anđeli. I nama je jako drago što smo danas ovdje s vama. Ja sam čuo da vi jako dobro znate vjeronauk, to ćemo vidjeti poslije. Prije toga trebamo se sjetiti da osim dobrih anđela postoji i oni zli, postoji đavo. Vidite, on ima svoju moć, ali ona je ograničena. Ograničena je našom vjerom u Boga i u dobro. Ako smo mi s Bogom i On će biti s nama, ako učimo, izvršavamo svoje obaveze, tada će to biti tako, ja sam čuo da to tako je. Da li vi znate vjeronauk? Znamo, sve znamo. Tako to htjeli provjeriti. Kako su se zvali najbliži Isusovi suradnici? Apostoli. Imena. Ivan, Jakov, Petar i Andrija. A da li vi znate možda što je katolička crkva? Da li vidiš mogao reći samo jedan od vas? Na primjer, Katolička crkva su svi kršćani na svijetu koji vjeruju u isti Isusov nauk, primaju svete sakramente i za poglavara imaju svetog oca Papu. bravo, bravo! Anđeli daju vam i tako najljepši dar jer jako dobro prodao svoju vjeru. Ja sam čuo da su rekli da ko nema u glavi, neka nema i u rukama. A ti imaš u glavi, tako je nema šta dao rukama, čestitam ti. Hvala, biskupe dragi. Strah me je spopao i nisam mogao odmah odgovoriti, ali u svojoj vjeri želim sve učiti i znati. Do drugoga susreta straha će nestati. Znanje će u nama rasti. Vi ćete među nama još veseliji biti i mnoge darove nam podijeliti. Bravo! Vidiš, strah postoji kod nas i postoje naši nedostaci, naše pogreške, naše slabosti. Međutim, mi nastojimo pobijediti i to je ovo najčešće tako ispada kad se trudimo. Ja sam uvjeren da je to tako i s vama, jeli? Hristi jako dobri, pa mi ćemo s vama podijeliti ono što imamo, jer to želimo, jer nama je to veselje, radost i želimo podijeliti malo poklone s vama, bombone i nadamo se da ćete i dalje biti dobri i da ćemo se mi vidjeti sljedeće godine. Najprije ovi učenici na ispitu, a onda svi vi.
Radoš. Daj. Četvrti B, ajmo, može u razred nazad. Četvrti B, može.